Evo ja ću iskoristiti ovaj trenutak da vas pozovem na naš novi ciklus buđenja boginje. Jer evo kad, ako ne sad, naučimo biti žene. Naučimo, istražimo sebe, nađimo taj trenutak da se stvarno volimo, nađimo taj doticaj sa sobom, nađimo prakse koje će nam pomoći da stvarno, kako je Ines rekla, porodimo prvo sami sebe kako bismo onda mogli poroditi novi svijet. Ines, ćeš ti dodati još nešto? Izuzetno je važno da svaka žena sada, jer pazite, svi mi i muškarci i žene koji su sada na ovoj prekretnici, koja će se u budućnosti, ako uspijemo izroditi taj novi svijet, pamtiti kao velika prekretnica. Sve duše, svi ljudi koji su sada ovdje na zemlji, nisu ovdje slučajno. Sve žene koje su sada ovdje, nisu ovdje slučajno. I jako je važno za žene da odbace sve one slike koje je nametnulo društvo, sve one nekakve kutice ženske u kojima živimo zbog medija, zbog društva, zbog okoline i pronađemo pravu žensku snagu koja se skriva u nježnosti. To je snaga koja, kao voda kad polagano dubi kamen, ona je nezaustavljiva. Naći snagu u nježnosti, naći snagu u svome pravom ja, postati cjelovita žena koja doprinosi svijetu. To je ono što se traži i zato vas od srca pozivamo da radite na sebi. Možete se pridružiti našem buđenju boginje koji je vrlo intenzivan seminar koji će vam svašta otkriti i u kojem ćete, pa ako ne pronaći, mi mislimo da ćete pronaći, ali sad nećemo govoriti da sigurno ćete pronaći. Međutim, barem ćete osjetit ćete tu povezanost sa drugim ženama i osjetit ćete tu cjelovitost koju žena ima u sebi. I samo takva žena može biti uistinu snažna i uistinu podizati novi svijet.